Hello, my name is Raji. I am from Bombay City. Welcome to the new episode of Funny Accounting. Oh, hello, Bobby. We are going somewhere. Oh, you are taking me. Oh, you are shaking me too much, Bobby. Oh. Lijep pozdrav i dobrodošli na današnju lekciju u kojoj ćemo se upoznati sa temeljnim financijskim izvještajima. Financijski izvještaji predstavljaju osobnu iskaznicu poduzetnika, te se putem njih zainteresirane strane, odnosno dionici, upoznaju s financijskim aspektima njegovog poslovanja. Na taj način oni dobivaju cjelovitu sliku o tome tko je poduzetnik, čime se bavi, koje resurse koristi, kojim izvorima financira poslovanje, koliko uspješno posluje, te kakve novčane tokove ostvaruje. Financijske izvještaje čine bilanca ili izvještaj o financijskom položaju, račun dobiti i gubitka, izvještaj o ostaloj sveobuhvatnoj dobiti, izvještaj o novčanim tokovima, izvještaj o promjenama kapitala, te bilješke uz financijske izvještaje. Vratimo se sada našem Bobiju. Nakon donošenja odluke o osnivanju poduzeća, Bobby je posjetio računovođu Kseniju koju mu je preporučio prijatelj. Ksenija ima ured u Staroj tvrđavi, izgrađenoj u vrijeme kada je Pula bila sastavni dio Austro-Ugarske monarhije, jedne od najutjecajnijih srednjeeuropskih država svoga vremena. Razdoblje postojanja monarhije poklapa se s razdobljem razvoja suvremenih korporacija kakve i danas poznajemo. Njihov rast i razvoj pratila je i računovodstvena profesija. Tako su u tom razdoblju nastale i razvile se neke od danas najvećih računovodstvenih i revizijskih kompanija. Ksenija je savjetovala Bobija o odabiru pravnog oblika organizacije poslovanja, te ga uputila na radnje koje je potrebno obaviti prilikom osnivanja društva s ograničenom odgovornošću. Također, posavjetovala ga je vezano za porezne aspekte poslovanja, kao i činjenicu da je dužan sastavljati financijske izvještaje koje mu je upisala na prvom sastanku. Bobby, prema zakonu o računovodstvu dužan si sastavljati temeljne financijske izvještaje. Bilanca, odnosno izvještaj o financijskom položaju, kako glasi njegov suvremeni naziv, prikazuje stanje imovine, obveza i kapitala na točno određeni dan. Uobičajeno je to kraj poslovne godine, koja je najčešće jednaka kalendarskoj godini. Bilanca mora biti uravnotežena. To znači da imovina mora biti jednaka zbroju kapitala i obveza. Navedeno proizlazi iz logike samog poslovanja. Naime, imovina predstavlja sve resurse koje kontroliraš kao rezultat prošlih događaja, a čijim korištenjem očekuješ ostvarivati buduće ekonomske koristi u obliku priljeva novca. Da bi mogao steći imovinu, moraš raspolagati odgovarajućim izvorima financiranja koji se javljaju u obliku vlastitih izvora, odnosno kapitala, i tuđih izvora financiranja, odnosno obveza. Kapital predstavlja vrijednost koju si uložio u poduzetnički pothvat, te se on tijekom vremena mijenja, ovisno o tome koliko si uspješno poslovao. Ako si ostvario dobit, kapital se povećava, dok se u suprotnom smanjuje.
obveze predstavljaju sadašnju dužnost ili odgovornost društva koje ćeš osnovati da postupi ili nešto izvrši na određeni način. Za njihovo se podmirenje očekuje odljev imovine. Važno je razumjeti da će tvoja osobna imovina i obveze biti odvojene od imovine i obveza društva koje ćeš osnovati. Iznos koji ćeš uložiti u društvo predstavljat će njegov kapital i ti ćeš ga morati koristiti za namjene koje su povezane s djelatnošću kojom se društvo bavi. Jasno mi je, Ksenija. Koje sam financijske izvještaje dužan dodatno sastavljati? Bobby, please allow me. The balance sheet shows the financial position of the company you will establish. Business performance is shown in a statement of profit and loss. It shows revenues and expenses and profit or loss realized during the accounting period, most often the business year. You are successful if you make a surplus of revenues over expenses, that is, when you make a profit and vice versa. You are unsuccessful when you make a lack of revenues in relation to expenses, that is, when you make a loss. Profit, Bobby, increases capital in the balance sheet, while loss decreases it. Kao mali poduzetnik, dužan si izrađivati i bilješke uz financijske izvještaje, koje sadrže dodatne i dopunske informacije koje nisu prezentirane u prethodno navedenim izvještajima. Je li to sve od izvještaja? Za tebe jest, jer predstavljaš malog poduzetnika prema zakonu o računovodstvu. Postoje međutim i poduzetnici koji po svojoj veličini spadaju u skupinu srednjih i velikih poduzetnika. Ovisno o vrsti, oni su dužni dodatno sastavljati izvještaj o ostaloj sveobuhvatnoj dobiti, izvještaj o novčanim tokovima i izvještaj o promjenama kapitala. Izvještaj o ostaloj sveobuhvatnoj dobiti predstavlja proširenje računa dobiti i gubitka na način da se rezultat poslovanja korigira za dodatne pozicije koje su rezultat ekonomskih uvjeta. Izvještaj o novčanim tokovima prikazuje novčane tokove poduzetnika koji se javljaju u obliku priljeva i odljeva novca i novčanih ekvivalenata tijekom određenog obračunskog razdoblja. Posljednji izvještaj odnosi se na izvještaj o promjenama kapitala kojim su prikazane sve promjene na kapitalu nastale u obračunskom razdoblju koje može biti i kraće od poslovne godine. Ne izgleda nimalo jednostavno. U početku nije, ali kada se dovoljno educiraš i uvidiš pravu bit računovodstva, stvari postaju svakim danom sve zanimljivije. Ne brini, Bobby. Ti vodi računa o svom poslu, a izvještaje prepusti meni. Financijske izvještaje sastavljaju računovođe koji imaju vrlo specifična znanja iz tog područja. Pritom ključnu ulogu ima uprava s kojom računovođe usko surađuju. Uprava, odnosno njezin predsjednik ili direktor i svi ostali članovi potpisivanjem financijskih izvještaja preuzimaju odgovornost za njihov istinit i fer prikaz. U okviru svojih odgovornosti za financijske izvještaje odgovara i nadzorni odbor kao tijelo zaduženo za nadzor poslovanja poduzetnika. Na samom kraju podsjetimo se na osnovne zaključke današnjeg druženja. Financijski izvještaj sastoje se od bilance, odnosno izvještaja o financijskom položaju, računa dobiti i gubitka, izvještaja o ostaloj sveobuhvatnoj dobiti, izvještaja o novčanim tokovima, izvještaja o promjenama kapitala i bilješki.